Dobar dan, hvala svima, hvala vam što ste došli na našu konferenciju za medije. Danas želimo pričati o stanju u Uljaniku i rješenjima, nužnim rješenjima za spas Uljanika. I osim mene danas će govoriti na ovoj konferenciji za medije i Dušica Radojčić, naša vijećnica Možemo u gradskom vijeću Pula, i Miha Paus, radnik i član lokalne grupe Možemo Pula. Uvodno bih rekla, kao što ste vjerojatno i sami vidjeli iz medija, prije nekoliko dana propao je još jedan, sada je to četvrti pokušaj da se Uljanik proda putem dražbe. Novca za poslovanje Uljaniku više nema, radnici koji ne znaju svoju sudbinu sada sve više i više odlaze iz Uljanika, a preostali radnici Uljanika dobili su obavijest da prelaze na minimalac. I to takav minimalac koji će im država isplaćivati preko aorta. Jasno je, ako uzmemo u obzir ove poteze, da će to još više rastirati radnike koji trenutno rade u Uljaniku, a mnogi, kao što znamo, već sada su otišli raditi u druga brodogradilišta i u Italiji i u drugim zemljama Europske unije. Dakle, gubimo znanje, gubimo ljude i naša brodogradnja i dalje propada. Smatramo to vrhuncem neodgovornosti i nemara ove vlade i prema Uljaniku, ali i općenito prema brodogradnji. Sjetimo se samo što je bilo s Brodarskim institutom. Podsjećam da je Uljanik odgovornost ove vlade. Odgovornost je ove vlade zato što je vlada 2020. obećala da će osigurati nastavak proizvodnje, obećala je da će naći strateškog partnera za Uljanik, ali do dan danas to nije napravila. Dakle, to je apsolutno odgovornost ove vlade i mi u tom smislu očekujemo da vlada preuzme svoju odgovornost, da nađe rješenje za Uljanik, jer ljudi odlaze iz Uljanika, da nađe rješenje i preuzme odgovornost za tvrtke u svom vlasništvu i za radnike i za građane Pule i da konačno komunicira nakon, dakle, više od 3 godine koje je rješenje za Uljanik. Znači, inače, ovo brodogradilište posluje više od 167 godina i da li će ova vlada biti ta koja zabije posljednji čavao u lijes Uljaniku. Podsjetit ću da do danas vlada nije napravila ni plan razvoja Uljanika, da nema ni industrijsku strategiju unutar koje bi pozicionirala brodogradnju, da nije osigurala niti prodaj Uljanika, niti njegovu dokapitalizaciju. Mi smatramo da bi upravo brodogradnja mogla biti jedna od industrija koje su apsolutno nužne za reindustrializaciju Hrvatske. Znamo da jačanje tehnoloških kompanija s visokom dodanom vrijednošću finalnog proizvoda, da je upravo to osnova za promjenu ekonomskog modela u kojem se nalazi Hrvatska, da je to osnova za stvaranje kvalitetnih radnih mjesta i da država u takvom novom modelu reindustrializacije bi trebala imati itekako važnu ulogu. Međutim, umjesto da se ulaže u brodogradnju, kao što to sada radi cijela Europa, i inače Europska unija ima plan da se brodogradnja vrati u Europu, ima strategiju da se brodogradnja vrati u Europu, a Hrvatska umjesto da osigura restrukturiranje i modernizaciju same proizvodnje, ovakvim potezima vlada dalje ubija hrvatsku brodogradnju. Zato dok Europska unija vraća brodogradnju u Europu, mi naručujemo rabljene trajekte od Grčke i puštamo da Uljanik propada. Sada bih voljela da o stanju Uljaniku i rješenjima više kaže Miha Paus, kao što sam rekla i član naše lokalne grupe, ali i radnik Uljanika koji najbolje poznaje tamo stanje. Evo, lijep pozdrav svima. Ja ću pričati iz pozicije nekog ko je u cijelom sustavu. Dakle, plan pokretanja proizvodnje, sad je to već očigledno, nije bio plan pokretanja proizvodnje, već isključivo prodaje Uljanika i cijelog tog prostora, to je jedan ogroman komad samog centra grada Pule. Davne 2012. jako sličan model se pokušao u spašavanju 3. maja, što se sjećamo svi završilo jednim neuspjehom, a kasnije sa nekim drugim pokušajima propali su i Uljanik i 3. maj malte ne. Dakle, ništa nismo naučili na tim pokušajima koji su sve samo neuspješni bili. Tvrtka Uljanik brodogradnja 1856, znači, još uvijek djeluje na početnim postavkama od prije 3 godine. Nikad nije napravljena reorganizacija, iako je tvrtka skočila sa nekakvih 40, 50, 60 zaposlenih do 300 i to u jednom jako kratkom roku. Dakle, reorganizacija je bila potrebna,
Neki planovi za to su postojali, međutim tada se je došlo do toga da navodno postoji neki zainteresirani kupac koji se do dan danas i dalje nije desio, ali tada je zaustavljena reorganizacija tvrtke, a bila je nužna tada, a nužna je i danas. Od toga je prošlo već godinu i po dana, znači mi u tvrtci godinu i po dana čekamo odluku šta se u biti s našom tvrtkom treba raditi. Svo to vrijeme nismo u stanju ugovoriti niti jedan novi posao, zbog toga što smo u vlasništvu tvrtke koja je u stečaju. Mi pred financijskim institucijama ne postojimo ako ne dođemo sa jamstvom od vlade, a ako ne možemo podignuti kredit, ne možemo ni financirati bilo kakav drugi posao. Međutim, stanje na tržištu trenutno je da posla ima izuzetno puno i pitanje je da li ikad toliko posla na tržištu je bilo. Međutim, mi to ne smijemo ugovoriti. Vlada po tom pitanju ne čini ništa, ne analizira to i realno niti ne odgovara na nikakve zahtjeve i mi u principu većinu informacija i dobijemo na kraju krajeva iz medija, a ne iz nekakvog partnera, odnosno od samog vlasnika, a to je vlada. Zadnje što smo ugovorili, zadnje za što smo dobili jamstvo je kraj 2022. za plutajući dok za izraelskog naručitelja i od tada mi nismo u stanju ugovoriti ni jedan novi posao na kojem bi zaposlili sve one službe koje su na ovim projektima već svoj dio završile. Znači njima treba novi posao kako bi imali šta raditi. Trenutno stanje je da smo u blokadi, 50-ak dana nas dijeli od toga da FINA pošalje zahtjev za pokretanje stečaja. Kako je rekla kolegica, dobivat ćemo minimalac, oni koji ostanu. Kadrovi fale i odlaze svaki dan, znači nedostatni su u svakom pogledu, a samo dva projekta koja su u procesu trenutno proizvodnje i pitanje šta će s njima biti, s obzirom da ćemo ostati bez radnika, to je stanje trenutno u Uljaniku. Država bi trebala donijeti strateške odluke i politiku o razvoju industrije, posebice brodogradnje, uzimajući u obzir da Hrvatska ima brodogradilišta, fakultete brodogradnje, brodograđevne stručnjake i inženjerskog tipa i proizvodnog tipa. Cijela Europa je odustala od privatizacije brodogradilišta jer je u Aziji naišla na nelojalnu konkurenciju, ali i zbog svijesti o važnosti brodogradnje kao kompleksne industrijske grane za razvoj društva, znanja i popratne industrije. Sea Europe, to je krovno europsko udruženje za brodogradnju, donijelo je odluku i programe odobrene od Europske komisije i Europske investicijske banke, kojima se promovira gradnja brodova u europskim brodogradilištima za europske brodare financirane kroz europske banke. Dakle, iz toga proizlazi da postoje mnogi modeli koji bi se mogli primijeniti i slijediti i u Hrvatskoj, a u cilju omogućavanja rada domaćim brodogradilištima i vraćanje snage cjelokupne industrije u Hrvatskoj. Hrvatska brodogradnja u skorijem vremenu sigurno neće moći zapošljavati onaj broj radnika koje je nekad zapošljavala, međutim, broj koji može zapošljavati je dalje značajan. Samo se treba koncentrirati na određene niše i treba razvijati strategiju kako bi se to i postiglo, što se ne radi, ponavljam. Danas smo 2024. Plan se za Uljanik nije mijenjao 2021. i on tako stoji. 30. ovog mjeseca je vijeće vjerovnika gdje mi sad moramo čekati i vidjeti šta će oni odlučiti, da li se ide u daljnji krug probaju prodati ili nešto treće. Dakle, radnici u principu sve informacije vide iz medija. Dakle, nužno je da država pokaže ozbiljnost i odgovornost za svoje vlasništvo. Ta tvrtka je vlasništvo ove države, mi radnici smo stanovnici te države, a i svi drugi koji pune proračun su vezani na sve to. Dakle, to je odgovornost ove vlade. Moguća rješenja koja se trenutno mogu po brzom postupku realizirati je ili omogućavanje financiranja proizvodnog programa putem kredita koji bi dobio HBOR ili neka komercijalna banka, dokapitalizacija i restrukturiranje koje bi provela naravno država, ili da država na sljedećem krugu prodaje sama otkupi vlasnički udio pa se pobrine da se brodogradnja u Uljaniku nastavi. U suprotnome je čitav pulski zaljev, kojeg je Uljanik jedan ogroman dio, strateški važno područje i za grad, i za županiju, i za državu, izgubit ćemo i to u bescjenje. Prodat će se vjerovatno na kraju za 1 euro.
prepuštam riječ kolegici. Evo, dobar dan, i za kraj bih htjela istaknuti važnost Uljanika za Pulu. Naime, u Puli je u posljednjih nekoliko desetljeća propao značajan dio proizvodnih djelatnosti. U posljednje se vrijeme oslanjamo uglavnom na turizam. Međutim, turizam nije uspio spriječiti depopulaciju. Mi smo od posljednjih popisa stanovništva, Pula je izgubila 9% stanovništva. I taj trend se naravno nastavlja i nastavit će se ukoliko nešto ne poduzmemo, a Uljanik i ono što Uljanik može kreirati u Puli postaje za budućnost Pule presudno. Naime, najprije treba reći da je apsurdno da školujemo ljude koji zatim odlaze iz zemlje. Gasimo industriju, stručnjaci odlaze i opet apsurdno u industrijski razvijene zemlje. Ako želimo zaustaviti taj trend, moramo stvoriti preduvjete da upravo ti visoko kvalificirani ljudi ostanu u Puli. Zato je sudbina Uljanika tako izravno povezana sa mogućim budućim razvojem Pule. Treba isto tako reći da, što je specifično za Pulu, kako se uvijek oslanjala na brodogradnju, odnosno na područje Uljanika, Pula uopće nema svoju proizvodnu zonu. Nema, znači, industrijsku zonu. I male općine oko Pule sve imaju proizvodnu industrijsku zonu, Pula ju nema. A sva prikladna zemljišta za razvijanje proizvodnje su zapravo prodana za uslužne, ugostiteljske i trgovačke djelatnosti. Dakle, ono što ovdje za kraj želimo posebno naglasiti, da mi možemo držimo da Uljanik i proizvodnju Uljaniku treba obnoviti, ali naravno u skladu sa vremenima u kojima živimo. Trebaju svesti proizvodnju nekakve realne okvire, ali prije svega zadržati to znanje, te ljude koji imaju znanje, koje može biti jako dobro iskoristivo za kreiranje tehnološkog klastera. Sad ću zapravo objasniti što pri tome mislim. Brodogradilište je vrsta industrije koja može privući druge srodne djelatnosti. Kad govorimo o tom tehnološkom klasteru, govorimo o mogućnosti modernizacije proizvodnje u Uljaniku. Ne možemo naravno očekivati da će Uljanik imati 9000 zaposlenika kao što je nekad imao u povijesti, ali je sigurno da i u smanjenom obujmu to brodogradilište može postati poluga razvoja grada. Ono što je rekao moj kolega Paus, nije upitno, posla ima. Dakle, u ove 2-3 godine koliko je djelovalo ovo brodogradilište kojemu sad prijeti stečaj, a nastalo je iz Uljanika u stečaju, pokazalo je da posla ima i da su narudžbe kontinuirane. Ali je jednostavno loša organizacija posla dovela do toga da ga sad moramo razmišljati o gašenju tog brodogradilišta. Dakle, Uljanik je veliko područje, ima 1,5 km do 2 od jedne do druge točke Uljanika, zauzima veliki dio površine Pule i razumno bi bilo da ona reducirana brodogradnja ostane na samom otoku, međutim ostaje cijelo područje takozvanog arsenala, to je dio, cijelo priobalje pulsko koje obuhvaća Uljanik, koje se može pretvoriti u industrijsku zonu koja Puli nedostaje upravo za te srodne djelatnosti brodogradnji. Za taj prostor bi sigurno bili zainteresirani mnogi proizvodni akteri, jer brodogradnja na sebe, mislim, to pokazuje iskustvo nama susjednog Fincantierija u Italiji, koliko zapravo brodogradnja može privući srodnih djelatnosti. Tu su, dakle, i IT sektor, proizvodnja robe i usluga poput metaloprerađivačke industrije, energetike ili robotike. Dakle, Uljanik bi mogao u suradnji s domaćim tvrtkama razvijati, na primjer, alternativni brodski pogon. Vi znate da danas govorimo o vodiku. Kroz suradnju sa znanstveno-istraživačkim institucijama biti uključen u pilot projekte unapređenja produktivnosti europskih brodogradilišta. Dakle, imamo jedan primjer. Naziv projekta je Smart European Shipbuilding, koji se financira iz Europskog Horizon programa. Znači, projekt koji se trenutno provodi ima za cilj podržati rast visoko kvalificirane radne snage u brodogradnji koristeći nove tehnologije. Takvim bi se projektima naravno mogla priključiti i trebala priključiti i Hrvatska. I za kraj, Pula je od samog osnutka brodogradilišta bila uvijek izravno povezana sa njegovim razvojem.
O razvoju i Uljanika ovisilo je pulsko gospodarstvo, ali i zajednica. U gradu koji je imao 50-60 tisuća stanovnika, koji je imao 9 tisuća zaposlenih i obitelji, možete shvatiti koliki je to utjecaj moglo imati na pulsku zajednicu. Ali ovo što danas želimo naglasiti je da budućnost Pule također može se razvijati sa brodogradilištem Uljanik i da on može imati ključnu ulogu u tom razvoju. Zatim, kao što je također kolega Paus izgovorio, brodogradilište se nalazi u centru grada. Dakle, to je prostor koji obuhvaća 1,5 km do 2 pulske obale i zato je također iznimno važan za nas grad. Tim je zapravo apsurdnije što je budućnost Uljanika, što je grad Pula u potpunosti isključen i razmatranja o planovima za budućnost Uljanika. Dakle, iako je naravno brodogradilište Uljanik odgovornost ove vlade, jednostavno se ne može prepustiti da grad Pula u potpunosti u cijelosti bude isključen iz razmatranja o njegovoj budućnosti. Dakle, informacije o pokušaju prodaje Uljanika mi dobivamo i kao gradski vijećnici iz medija. Takvo nešto bi trebalo zapravo zaustaviti, odnosno grad Pula trebao bi postati akter u razmišljanju o budućnosti Uljanika. Mi ćemo naravno zatražiti da na idućoj sjednici gradskog vijeća da se održi tematska točka o Uljaniku na kojoj bi grad Pula trebao jasno iskazati svoj stav po pitanju Uljanika, što se do sada nažalost nije dogodilo. Evo, toliko, hvala. Dušica, ima pitanje na ovu temu. Ako je nešto krivo, ako sam nešto krivo, kažem korektni. Ok? Ja sam samo pitati nešto. Recite mi ovako, Uljanik navodno ima vrijednu imovinu. Rekli su da od prodaje te imovine se mogu podmiriti do neka plaća. Što mislite o tome kako je to proteklo? Prepustit ću odgovor inženjeru Pausu. Pa cijeli prostor Uljanika je vrijedna imovina, ali sad pitanje je, znači, na šta se misli tu, postoje pokretnine i nekretnine. To je prostor koji je pod koncesijom, dakle on se ne može prodavati, ne mogu se nekretnine prodavati. Jedno što se može prodavati je oprema za brodograđevnu djelatnost, međutim ne izgleda da je to baš količina s kojom bi se namirivale za ostale plaće ili tako nešto, jer i ako imaju neku svoju cijenu, opet treba platiti neke radove da se to razmontira, transportira. Znači, nije realno da se iz toga može namiriti potraživanja. A na kraju krajeva, onda gubite i sposobnost da radite bilo kakav posao. Ali, evo, čisto kad ste već tu, jedan apsurd se sad dešava da bivša kasarna, koja je bivše vlasništvo bivšeg brodogradilišta, nasuprot ulaza u sam Uljanik, se procijenjena vrijednost je neki dan bila 10 milijuna eura, dok se 660 tisuća četvornih metara brodogradilišta Uljanik prodaje za 9 milijuna i 650 tisuća, pa ono, čisto za okvire. Hvala. Ili ima još pitanja na temu Uljanika? Ne. Možda neka druga pitanja? Mogu ja samo nešto podsjetiti, smijem? Pa evo, ja bih vas samo podsjetila da promotrite isto što se događa sa Brodarskim institutom, koji je vezan bitno za cijelu situaciju oko brodogradnje, čak više. To je jedan laboratorijski resurs i znanstveni resurs koji bi mogao postati tehnički institut, dakle, kojeg Hrvatska nema, a sada se nalazi već nekoliko godina u takozvanoj likvidaciji. Još uvijek se može spasiti, pa evo ovaj puta isto ovim putem pozivam vladu da razmisli i o Brodarskom institutu i spasi isto kao i Uljanik. Zahvaljujem.